7 puta sam bila zaročena, danas ću prvi put reći da. Nisam baš tako emotivno shvatila zavjete. Uopće ne znam što se desilo sa mojim emocijama. Brak na prvu od 30. siječnja na RTL-u. Sam sam već duže, recimo 2,5 godine. Poprilično sam siguran da je njoj isto kao i meni. Ne znam šta očekivati, ne zna tko će joj doći, da li će se ta osoba svidit. Brak na prvu od 30. siječnja na RTL-u. Ja sam u tvojoj glavi napravila neku moju zamisao idealnog muškarca, sad da li će se on podudarati ili ne, ne znam. Da je zgodan, da je šarmantan, elokventan, da mi daje puno komplimenata, da se brine o meni, da me lijepo tretira. Brak na prvu od 30. siječnja na RTL-u. Ja sam većinu svog ljubavnog života proveo sa ženama koje su starije od mene, koje njeguju healthy lifestyle. Zato što razumiju osobu poput mene, budući da sam malo van serijski. Brak na prvu od 30. siječnja na RTL-u. Kod muškarca mi je najbitnije da se na njega mogu pozvati u svakom trenutku. Puno ljudi može reći volim te, ali tek kad to pokaže nekim dijelima to dobije na težini. Brak na prvu od 30. siječnja na RTL-u. Sve ono o čemu sam razmišljao prethodnih dana i nedelja konačno se dešava i taj prvi utisak mislim da je najvažniji. Prvi utisak se ne može ponoviti. Mislim da su eksperti uradili dobar posao. Brak na prvu od 30. siječnja na RTL-u.